neka poruka za gradonačelnika Tomaševića koji je nakon ove nesreće na Kruševcu rekao da je to i vladin problem. Mislim, reagirali ste vi bili već i priopćenjem kao ministarstvo? Jesam, pa što se tiče grada Zagreba, ja sam se samo po tom pitanju otpada i gospodarnje otpadom sa gradonačelnikom sastao 4 puta. Bilo je tu još niz drugih sastanaka, primjerice na temu plina, kada je 120 tisuća hrvatskih građana ostalo bez plina, od toga 60 tisuća njih u gradu Zagrebu, vlada je došla, pomogla, naši građani su imali sigurnu zimu. Prema tome, mi smo tu kako bi pomogli građanima grada Zagreba, kada god i Zagrebčankama, kada god to treba, a što se tiče gospodarnja otpadom, kada pogledate zakon o gospodarnju otpadom, kada pogledate plan za gospodarnje otpadom, jasno je da za onaj dio upravljanja i gospodarnja otpadom su odgovorni čelnici jedinica lokalne i područne samouprave, konkretno ovdje mislim na grad Zagreb, kao i pravne osobe koje tehnički i operativno odrađuju te stvari, a to je u ovom slučaju Čistoća. Prema tome, i gradonačelnik, su uvijek moja vrata otvorena, mi smo spremni razgovarati o svim temama, međutim oni moraju odraditi svoj dio posla. Meni je strašno žao što je jedan naš građanin teško ozlijeđen prije par dana, nadam se da će čim prije oporaviti, međutim da se takve stvari ne bi događale, grad Zagreb mora odraditi sve ono što treba odraditi, što zakon kaže. Oni nama ni do dan danas recimo nisu prezentirali ono što su prezentirali svi drugi gradovi, svi oni koji imaju centre za gospodarnje otpadom, nisu nam prezentirali projekt što i kako misle raditi, prema tome to je nekakav preduvjet da im mi pomognemo. Je li neko odgovora zato što su radnici Čistoće slani na klizište na kojem je prije samo 3 tjedna bio veliki dramatični odrek? Pa pazite, to su sve pitanja na koje odgovor mora dati gradonačelnik grada Zagreba. A to je pitanje za njega, imate li vi mišljenje o to? Naravno da postoje odgovorni ljudi. Svaka osoba, svako poduzeće ima svoju odgovornu osobu, svaka jedinica lokalne i područne samouprave ima svoju osobu. Uglavnom, pitanje o HEP pitate mene, jel tako? A onda je ovo nešto što treba adresirati na gradonačelnika. Ja se samo nadam da se više nikada neće događati takve stvari i kao što sam rekao, to i premijer naglasio, mi smo kao vlada tu da pomognemo i gradu Zagrebu kao što pomažemo svim drugim gradovima, međutim i drugi gradovi, gradonačelnik grada Zagreba sa svojim ekipom mora odraditi ono što je već trebao odraditi. Evo se ne pitam samo kao ministra, nego kao čovjeka koji je aktivan u zagrebačkoj politici, dakle, vaše mišljenje, ko je odgovoran zato što se ljudi šalju na očito opasno mjesto i dalje oni idu tamo? To treba, ako je bilo kakvih propusta, zna se koje su to institucije koje to trebaju utvrditi. Ako je neko napravio nešto kako ne treba, zna se koja je linija odgovornosti. Kako po vama zapravo riješiti ovu situaciju? Ta ploha na kojoj se može sad odlagati otpad je relativno ograničena, ne može se nešto recimo riješiti preko noći. Koje je sad po vama rješenje? Kada sam razgovarao sa gradonačelnikom grada Zagreba na temu otpada, znači 4 puta u godini dana, sa mnom su bile sve stručne službe ministarstva i mi smo uvijek se stavili na raspolaganje. Prema tome, ako im treba pomoći u tom kontekstu, neka se javi.